Plakala su izvola i ljudi kad je umro na hrvatskoj grudi. I želimo vječni mir i slavu dičnom sinu Ivčić Tomislavu. Svi Hrvati tuguju za njime, u legendu šlo mu je ime. Ko pjevača i kao čovjeka, Hrvatska mu zahvalna do vijeka. Za to pjesmo mi želimo reći, da je Ivčić naš vitez najveći. Rodni Zadar tu je svog junaka, neka mu je crna zemlja laka. Kalelarga svaki dom i kala, od srca mu sada kažu hvala. Vedranđani, braća ponosita, nastavit će dijela plemenita. Stara mati puna tuge sjete, može biti ponosna na dijete. Koje ljudi ištuju i vole, za dušu mu vječno Boga vole. Katolike on i Hrvat bio, cijeli život tim se ponosio. Sve što čovjek u svom srcu nosi, sve što voli čim se ponosi. Ostala su prekrasna mu djeca i supruga koja bolno jeca. Nema više brace da ih budi, da ih jutro mi grli ljubi. A ostade od života želja, nema više divnog roditelja. Ostala je pjesma i vedrina, plavo more i galebistina. Ostala su dijela vrijedna zlata i živjet će dok bude Hrvata. Pjesma mu je bila uzorita, a riječ topla ljudska plemenica. Kad Hrvatska bješe napaduta, pjevao je po tisuću puta. Molio je rat zaustavite i hrvatskom puku pomozite. A ta pjesma vječno živjet mora, jer je simbol hrvatskog otpora. Pjevamo je i pomoć skupljavo, sve hrvatskom narodu je davo. Pjevao je po čitavom svijetu, budio je i na duji svijetu. Za dobrotni i svoje Hrvate
da se sretno rodnoj grudi vrate. Da pomognu kada je najteže, da ih pjesma srodno grudom veže. Krv i suza Hrvatskom je tekla, ali svijetu sve je pjesma rekla. Nek se čuje da Hrvatska pati, za slobodu bore se Hrvati. A Ivčić je divan čovjek bio, takoga je svijet upamtio. Prošao je križni put i muku, sve za ljubav svom hrvatskom puku. O nedavne 82. lomilo se srce mu od tuge. Kleta sudba smrt mu oca prati, a morao je doma da se vrati. Vratio se rodnom Novigradu, svome Zadru budio je nadu. Pokopao on je oca svoga i za dušu molio mu Boga. U tuđinu ponovo se vraća, čekaju ga Hrvati ko braća. Dok u srcu tuga još se svija, čekala ga Australija, Amerika, Kanada i dalje, Hrvatima pjesmom pozdrav šalje. Držite se zajedno smo jači, Hrvatska nam vječni život znači. A bila su to teška vremena, a na sreću sad su uspomena. Jer Hrvate tko je pohodio, ta je praćen i luhićen bio. Al Tomislav nije se bojavo, u crkvu je svoju uvijek stavo. Pjevao je sve što narod voli, pjesme sjete ljubavi boli. Sve te pjesme gdje uživa duša, što puk boli kad riječ Božju sluša. I tako je bilo diljem svijeta, pjesma mu je ko molitva sveta. Tuđina je hladna i daleka, Tomislava puk je uvijek čeka. Pomogli su mnogi mu Hrvati, srcem dušom Bog će da im plati. Jer tadašnja vlast od komunista skidala Ivčića sa lista. Al se Ivčić nije slomi dao, on je čovjek ponosan ostavu.
govoreći služi svome rodu, rodnoj grudi hrvatskom narodu. A riječ topla u dalekom svijetu budila je i nadu i sjetu. Tomislav je živio za ljude, nek mu za to vječna slava bude. Pjesme će mu živjet vjekovima, ponose se Hrvati sa njima. Lijepa naša Tomislava pamti, topla suza još u oku plamti. Zašlo mu je sunce od života, al ga čekva svarajska lepota. Jer mir vječni on je zaslužio, divan čovjek i otac je bio. I zato nas stara stanak boli, jer ga naša duša srce voli. Otiša je sa ovoga svijeta, ostala je i tuga i sjeta. Njegova su djela prekinuta, tek na pola životnoga puta. Da tragično nije poginio, poglavar bi on Hrvatske bio. Hrvatska ga u svom srcu nosi i vječno se sa njime ponosi. Kad se Zagreb opraštav od brace, činilo se da i nebo plače. Drhtale su breze Mirogoja, taj dom vječni hrvatskog heroja. Dičnog sina Ivčić Tomislava, neka mu je vječni mir i slava. Svi Hrvati s ponosom će reći, Tomislav je naš vitez najveći. Uz Radića i uz Jelačića bit će ime Tomice Ivčića.